fazu jednostavno i jednostavno kod je bila kako će nabila iako statistika jeda i to prvi put kad se nabilo sam da ono čovu kuru sa djetnika ne možemo dješati jer smo se staje dvije pobjede u njih najteže je potvrđivati smo nakon 100 godina pobjedili na ljudu pa smo sada morali potvrditi znači svi su očekivali lagano utakmicu. I ovdje ona ne zna kako bi se stvarno završilo bez ovdje što čestite kojim dječkom kako kuću. Naravno, ja sam ovdje igrači kažem sa svojim glupostima, nema nešto. Mislim, tako već, ja nam nisu. Ali kubi se ne gleda u dube i mi ćemo skupiti sve snage, sve energiju koje još imamo i na oporavu ćemo mišati da kako da čeka dosje, da reagiramo na pravi način da pokušamo. Už jsem ji čekal, tak pokud.